Fotošopirani Tonino Picula kao ustaša, Trump ponovno optužen za seksualno uznemiravanje, a kralj Charles ovog puta nije nosio krunu, nego lišće. Rengen dana Rikarda Stojkovskog. Što se to dogodilo u jednom vrtiću u Slavonskom Brodu? Majka je došla po svoju jednogodišnju kći i zatekla je s ozbiljnim ozljedama glave. Točnije krvavim podljevima i modricama, te ogrebotinama ispod oka. Djevojčicu je odvezla na hitnu. Kako se ozlijedila, odgajateljice nisu objasnile, pa sada slučaj istražuje policija. Američke vijesti u našem susjedstvu. U dvorištu jedne srednje škole u Sarajevu, učenik prvog razreda upucao je učenika trećeg razreda. Srećom, maloljetnik ima samo lakše ozljede noge. Nastava se u njegovoj školi nastavila online, a učenik koji ga je upucao ubrzo je uhićen. 9 osoba uhićeno je u Međimurju zbog sumnje na subvencijsku prevaru oko uzgoja svinja. Među njima i bivši i sadašnji predsjednik uprave Vajde, tvrtke u sastavu Pivac Grupe. Europsko javno tužiteljstvo tereti ih da su podnijeli više zahtjeva za financiranje u iznosu većem od 9 milijuna eura, znajući da ne ispunjavaju uvjete, pa su krivotvorili službene isprave i tako na svinjama pokrali milijune. Izvjestitelj za NDH. Tako su u Srbiji na fotošopiranim plakatima prozvali Tonina Piculu. U više srpskih mjesta polijepio ih je konzervativni pokret Naši, inače antieuropska i proruska organizacija. Piculu su prikazali kao ustašu, jer kako kažu, neprijatelj Srbije nije zaslužio biti izvjestitelj Europskog parlamenta za njihovu zemlju. Iako za koji dan misli postati predsjednik, Trump se suočava s novim optužbama. Manekenka Stacey Williams kaže da ju je seksualno uznemiravao još 1993. Tvrdi da ih je upoznao Jeffrey Epstein i da ju je Trump dirao po intimnim mjestima, te da se godinama zbog toga osjećala odvratno. Sve ovo 30 godina kasnije priznaje, jer kaže mogućnost da se to čudovište vrati u Bijelu kuću, noćna je mora. Iscurilo je vrijeme i TikToku i Facebooku i Instagramu, ma svim društvenim mrežama. I to za Norvežane mlađe od 15 godina, objavili su iz njihove vlade. Do sad je donja granica bila 13, ali nakon što je jedno istraživanje pokazalo da više od polovice djece društvene mreže ipak koristi, sada granicu pomiču na 15. U Australiji su mu poručili da nije njihov kralj, a u Samoji su ga dočekali raširenih ruku. Kralj Charles i kraljica Camilla u bijelom i s ogrlicama od lišća uklopili su se u kulturu Samoe. Imali su priliku vidjeti njihove tetovaže, plesove i druge rituale, među kojima je i ceremonijalno ispijanje ave, napitka koji se dijeli gostima da se obilježi važna prigoda. I za kraj, Mali princ. Napisan na francuskom, uvezan u izlizane crne korice s opsežnim ispravcima pisanim rukom. Rijetki primjerak najprevođenije knjige na svijetu prodaje se za vrtoglavih 1,25 milijuna dolara. Sitnica za strastvene obožavatelje novele o najpoznatijem mudrom dječaku.